kojom se polutkom mozga povezuje kreativnost i umjetničke vještine, lijevom ili desnom? Lijevo. Netočno. Protok krvi u mozak pojačava aerobna vježba ili neaerobna vježba? Aerobna vježba. Točno. 43. Na kojoj strani vid kontrolira lijeva strana mozga? Na desnoj ili na lijevoj? Desnoj. Točno. Ovako, 32 i 43 su 75. Točno. Kako se zove tvar potrebna za komunikaciju između živčanih stanica? Serotonin ili melanin? Melanin. Netočno. Što omogućuje bolje pamćenje i učenje? Neurotrofini ili moždane stanice? Moždane stanice. Netočno. Kako se zove dio mozga koji igra ključnu ulogu u formiranju novih sjećanja? Hipokampus ili hipotalamus? Hipotalamus. Netočno. Koliko memorije može pohraniti naš hipokampus? Oko 100.000 gigabajta ili oko 1.000.000 gigabajta? 1.000.000 gigabajta. Točno. Evo vidiš. Znači, imamo 75 i 78 sam dobila, znači 153. Točno. Odakle mozgu kolesterol? Iz krvi ili ga proizvodi? Proizvodi. Bravo, Točno. bravo. Znači, sad idemo u minus za 29 sam dobila. 153 minus 20 je 133 i 133 minus 9 je 124. Točno. Gdje se nalaze vizualna područja mozga? Na prednjoj strani ili stražnjoj? Stražnjoj. Točno. Vrijeme je isteklo.